Sveti Jeronim, jedan je od četiri velika latinska crkvena oca, uz Ambrozija Augustine Grgura Velikoga. Uz to, on je prva osoba s današnjeg hrvatskog prostora koja je ostavila duboki trag u cijeloj kasnoj antičkoj srednjovjekovnoj, intelektualnoj i teološkoj misli. Sam Jeronim u dijelu De Viris Illustribus 393. godine o sebi kaže: Jeronim, rođen od oca Eusebija u gradu Stridonu, što ga porušiše Goti, a nekada je bio granica Dalmacije i Panonije. Vječnu slavu Jeronim je stekao svojim prijevodom Biblije na latinski jezik, koji je postao poznat pod nazivom Vulgata i proglašen je službenim prijevodom Biblije na latinski jezik u Katoličkoj crkvi. Upravo zahvaljujući takvom njegovom ogromnom autoritetu, a i zato jer mu se pripisivao pronalazak glagolskog pisma, pa čak i prijevod Biblije na njegov, to jest hrvatski materinski jezik, stoljećima se hrvatski jezik uspijevao očuvati kao liturgijski jezik, što je bila prava rijetkost u okvirima crkve. No, kao uzor asketskog i redovničkog života, sveti Jeronim bio je popularan i u crkvenim i u svjetovnim krugovima. Preko ponora od tisućeća i pol stiže do nas priča o svetom Jeronimu, drevna i nova u isto vrijeme, a ispričat ćemo je ovdje, na rubu znanosti. Dobro večer. Slobodan Prosperov Novak, sveučilišni profesor i autor mnogobrojnih knjiga iz kulturne povijesti. Gdje bismo završili kad bismo ih sad sve nabrali? Dobar dan. Znam brojku 75, ja sam do... Ne, 80, koliko je ono? Pa, preko 70. E, dobro. To je jedna respektabilna brojka. Danas se bavimo knjigom, zapravo jednom od malobrojnih knjiga na tu temu s obzirom na njen značaj za hrvatsku povijest, a i šire. A to je knjiga koja je nedavno, relativno nedavno izišla, o svetom Jeronimu. I sveti Jeronim je tako jedan lik za kojeg su mnogi čuli nešto djelomično. Naravno, on je dio legende i točnih i izmišljenih priča, ali jedno je sigurno, on je i autor latinskog prijevoda Vulgate, koji je zapravo najpoznatiji prijevod Biblije. Pa najbolje bi bilo da tog čovjeka upoznamo onako kronološki kako je njegov život išao od rođenja do smrti. Za početak, kako biste vi odgovorili na pitanje tko je u stvari bio sveti Jeronim? Evo, malo prije sam krivo rekao Jeronim. Pa gledajte, u nas, u Hrvatskoj, on je prije svega Dalmatinac. Mislim, ipak je to za nas važna odrednica. Da on nije Dalmatinac, vjerojatno za Hrvate on ne bi bio toliko zanimljiv. Ali on je rođen, kako sam kaže, on to sam kaže za sebe, i to u jednom leksikonu, dakle ne bilo gdje, u jednom leksikonu u koji je uvrstio mnoge svoje prethodnike, pa i suvremenike, uvrstio i sebe kao posljednjega. I kaže da je on, Jeronim, rođen na granici Panonije i Dalmacije. Mi smo, moram reći, bezobrazno onu Panoniju izbrisali i tražili smo ga u Dalmaciji. I on je, dakle, Dalmatinac, tako se kod nas određuje. Pa i ova moja knjiga se zove Sveti Jeronim Dalmatinac. Mjesto rođenja je grad Stridon. Danas ima nekoliko ideja gdje bi on mogao biti. Koje su to ideje i što vi mislite gdje je on? Eto, i to je vrlo zanimljivo. Naime, počet ću od banalne jedne stvari. Veliki ljudi često, posebno ovakvi za koje se mnoge stvari ne znaju i o kojima se mnogo toga ne zna, imaju više mjesta rođenja. Naprimjer, Homer ih ima 7. Mislim da ih i sveti Jeronim, kad bismo onako pažljivo nabrajali, ima 7 koje su znanstveno barem utvrđivana. Ne? Najpoznatije mjesto njegovog rođenja često je jedno mjesto u Bosni, što je još Don Frane Bulić istraživao, dakle negdje oko Grahova, dakle negdje tamo gdje su Iliri bili u središtu, jeli, Bosne. Jedno od također važnih mjesta koje se njemu pripisuje da je tamo bio njegov Stridon, jest Štrigova u Međimurju. To je, cijeli kult je tamo razvijen i danas živ, da je on tamo rođen. Kad biste nekome, ili da sad nađemo splitsko-dalmatinskog župana, da ga pitamo, Bobana, gdje je rođen sveti Jeronim, on bi sigurno rekao da je negdje rođen u županiji splitsko-dalmatinskoj, jer su oni čak datum njegove smrti uzeli za dan županije. Dakle, upravo sa idejom da je
njihova županija jedina politička tvorevina u današnjem svijetu u kojoj se upotrebljava riječ Dalmacija. A što se tiče te granice Panonije, Dalmacije... Ja imam dojam, i to sam gotovo siguran, da je najdalje i najčvršće istraživanje o njegovom mjestu rođenja bilo ono koje je proveo pokojni veliki naš arheolog i povjesničar Sujić. On je pokušao dokazati da je domovina svetoga Jeronima bila negdje u brdima Istre, dakle u onim dijelovima Tarsatike iza rijeke, gdje je u vrijeme kad se sveti Jeronim rodio, a to je 30. tako otprilike 40. godine 4. stoljeća, da je to bila Dalmacija i čak se smatrala Dalmacijom i da je tu graničila sa Panonijom. Ta teza je čak prihvaćena i u susjednim našim narodima, pa tako naravno Slovenci s radom prihvaćaju ideju da je on rođen, kako često u enciklopedijama ozbiljnim svjetskim pišne, nedaleko Emone, dakle nedaleko Ljubljane. Pa Istra jest nedaleko Ljubljane. U Istri postoji mjesto koje se zove Zrenj, talijanski Stridone. I tu je najvjerojatnije po ovim predođbama bio njegov dom. Taj onda dom, morate knjigu primjeniti Sveti Jeronim Istrijan. Istrijan, da, moglo bi se naravno. Ali recimo da je dobro da nazovemo Dalmatincem, kažem zato što je to on ipak rekao, a osim toga neke karakteristike njegove psihe. Mislim da odgovaraju i suvremenim Dalmatincima i povijesnim Dalmatincima. To je jedan žestoki temperament, recimo. On je imao vrlo žestoki temperament, njegove reakcije vrlo su burne bile cijeli život. On nije opraštao protivnicima, upotrebljavao je vrlo čak i ružne riječi prema nekim svojim oponentima. Ljutio bi se, poslije bi se odljutio lako, što je isto jedna osobina. A s druge strane imao je i nešto što svi intelektualci imaju, želio je biti blizu vlasti. Da li to baš svi Dalmatinci žele biti blizu vlasti, ne bih to rekao, ali ovdje se radi o tome da je on želio biti blizu vlasti, jer svaki intelektualac zna ako se nalazi blizu vlasti, bit će mu lakše ostvarivati njegove zamisli. I takav je bio Sveti Jeronim sigurno. Što se o njemu zna po pitanju djetinjstva i mladosti? Jer on je iza sebe ostavio neke bilješke, mora se reći da on nekim od njih nije baš bio oduševljen svojim sunarodnjacima, ali recimo ukratko o djetinjstvu i mladosti prije nego što odlazi u Rim. Rekli da je on vrlo malo ostavio o sebi, ali nažalost jedino što o njemu znamo jest ono što je on o sebi rekao. I po tome su te vijesti oskudne. Ali mi ipak znamo, jer je prema djetinstvu, makar neke stvari nije volio u svom zavičaju, su nježne. I te nježne slike je on zabilježio i njih se sjećao. Recimo, sjećao se svoje bake, sjećao se oca sa toplinom. Majke možda manje se sjećao, ali nemamo mnogo sjećanja na majku, možda i nije dugo živjela. A jedne tetke se sjećao sa najgorim uspomenama, ona ga je očito valjda mučila kao malo dijete ili ga je odgajala. Sjećao se braće, sestare. Dakle, o tome nešto znamo, ali vidljivost njegovog zavičaja doma jest u stvari takva da mi možemo pretpostaviti da je on živio u jednoj vili rustici, recimo da je to bila jedna prekrasna kuća u kojoj su se ljudi bavili poljoprivredom. Očito je po tim zapisima. Zatim se vidi da je u toj kući bilo robova. On se sjeća robova koje, pored kojih bi trčao. Sjeća se čak i prostora te kuće kroz koji je trčao, pa bi se baki bacio u zagrljaj. Dakle, takve neke... Zapravo, kad se čita taj dio njegovog djetinjstva, čini se da je imao jedno ovako sretno i toplinom ispunjeno djetinjstvo. Sigurno. Ali, naravno, čim je odrastao, počeo je u svom zavičaju vidjeti ono što je on vrlo jedanput kratko, vrlo točno vjerojatno rekao, kad je rekao ovdje u mom zavičaju svak teži samo trbuhu. Jedino ih trbuh zanima, pa čak i biskupa zanima samo trbuh. Čak kasnije, kad je njegov zavičaj bio razoren, jer je on svjedočio tome, jer u jednom trenutku njegov brat je otišao da prodaje njihovu rodnu kuću. Goti su napadali, vrijeme je bilo teško, a njemu je trebao novac za njegove znanstvene i književne pothvate tamo u
Isusovom zavičaju gdje je živio i gdje je dočekao smrt, onda znamo da je taj njegov zavičaj doživio rasap. I to vidimo da je takav rasap bio da danas za zavičaja nije ostalo ništa. Ni on se zapravo nije imao kuda je ni vratiti. Ne, on se nije imao kuda vratiti. Pa pitanje je li se ikad i vraćao. Mislim, mi to pa koliko ne znamo. Se da primijeti iz knjige, on je bio pravi globetrotter danas, bismo rekli. Obišao je cijeli tadašnji poznati svijet. Pa evo, prvo kada je takav jedan čovjek takvih, rekao bih, intelektualnih apetita, u kojima njegov zavičaj izgleda kao tek pun ljudi koji zanima samo preživljavanje i, kako je rekao, kruh, on je naravno se uputio gdje drugdje nego u Rim. I sada, kako je proveo te rimske godine, 30. godina, ili kada je već to bilo teško odrediti čak i točan datum rođenja, ali recimo da negdje u to vrijeme, oko pred prvu polovicu četvrtog stoljeća, dolazi u Rim kao jedan mladić. Šta on tamo radi, osim što je to bilo vrijeme kada je, koliko sam primijetio, živio raskalašenim studentskim životom, kojeg se kasnije odrekao, čak i sramio, ali što je bilo ovako u poslovnom smislu? Pa recimo, otići u Rim, ajde, uzmimo to, rekli ste vi točno, što je mogao nego otići u Rim. Pa dobro, mogao je otići u neko manje središte i ne obrazovati se do kraja, ali očito je njegov otac koji ga je pratio u Rim, to je isto poznato. Dakle, dopratio ga je u Rim, išao je sa svojim bliskim prijateljem iz svoga zavičaja, koji se zvao Bonosius, i došli su u Rim, njih dvojica, zajedno su došli, i počeli su studirati. Ono što je karakteristično za njegove te rimske studijske godine, dobro, lijepo je uvijek spominjati tu raskalašenost studentskih generacija, njihovo odlaz. Pazite, Rim je tada ruševina. Rim je jedan grad koji je sve zapušteniji, sve manje je centar svijeta. To više nije Caput Mundi kao što je nekad bio. Jest da je tamo papa, ali u Rimu ništa ne funkcionira. Grad je potpuno zapušten, kuće su srušene. To je grad kao da je preko njega prešla jedna kataklizma u kojoj se on našao. Ali u tom gradu on je stekao velika znanja, jer je imao u najmanju ruku dva najbolja učitelja koja je možda tada u zapadnoj hemisferi, tadašnjoj, naime zapadnom dijelu čovečanstva, ako možemo tada govoriti o zapadnom dijelu, mogao steći. Jedan je bio Donato, to je jedan čovjek koji je utemeljio latinske studije srednjevjekovlja i po njemu je se uvijek učilo latinski još sljedećih, barem jedno tisuće. Znači, Sveti Jeronim je kao mladić došao ovome u ruke. To je prva stvar. Naravno, to nisu bili samo učitelji latinskog, to su bili vrlo obrazovani ljudi, ali pustimo sad na stranu to. To su bili ljudi koji su ga mogli obrazovati u najvišoj razini tadašnjih znanja latinskog jezika. Prvo, mi ni ne znamo koji je bio njegov materinji jezik. Možda je njegov materinji jezik bio ilirski. Postoji i ta mogućnost da je on sa svojim ocem razgovarao na ilirskom, da je bio ilir. Možda nije, možda je razgovarao svojim ocem na grčkom. Naime, poznata je stvar da je njegovo ime, Hieronimos, to je onaj sveti čovjek, to je onaj koji je na grčkom. Dakle, njegovo ime je grčko. Ali su oni doma razgovarali na grčkom? Mi to ne znamo. Moguće. Na latinskom? Također moguće. Dakle, sve su opcije bile otvorene, ali je nedvojbeno da je on najbolje, kad je došao u Rim, učio i znao latinski jezik. Sljedeći njegov učitelj bio jedan Viktorin koji je bio sličan njemu. Čovjek koji se svađao sa svima, polemičar koji imao i probleme, zatvarali su ga i u zatvoru je bio dok je njemu bio učitelj. Taj ga je naučio na višim stupnjevima također visoka znanja, posebno latinske književnosti. Mi tada možemo reći da je on usvojio ono što bi bila laička latinska književnost. Znači, sve je naučio Vergiliju, sve je naučio Ovidiju, o Plautu. Sve što se moglo naučiti o starim Rimljanima, on je naučio za tog boravka u Rimu. I naravno, naučio je družiti se u tim noćima, spominju se i prostitutke. Dakle, nešto slično onome što je imao i Sveti Augustin, njegov nešto malo mlađi suvremenik. Dakle, ništa različito od takvih iskustava. Poslije, mogli smo danas reći, poslije diplomski put, grand tour, odlazi u krajeve koje poslije više neće posjećivati, rekli bismo prema zapadu, u Galiju,
pa onda dolazi povratak u Zavičaj i onda razočarenje svojim gradom. Ukratko, prije nego što dođemo do važnih godina na koje vredi malo više vremena potrošiti, čemu služite odlazak u Galiju i šta mu je to donijelo? Gledajte, danas je teško znati zašto ga je baš put vodio sad na zapad, dakle u krajeve koji bi po ovoj našoj priči od prije bili blizu njegovog Zavičaja. Ne mislim Galija, nego Akvileja, gdje je jedno vrijeme bio, pa onda ti dijelovi uz more gore, gdje je današnja Venecija, Trst, ti dijelovi, ali nema tih gradova tada u tako razvijenih, ali to je Akvileja i naravno Trier. Trier koji nije samo rodno mjesto Karla Marksa, nego je gotovo središte zapadne kulture Rimskog carstva, nalazi se na samom rubu danas germanskog i romanskog svijeta i danas, a i u ono vrijeme nalazilo se u samom središtu tih velikih gibanja Germana, romaniziranih Germana, neromaniziranih Germana, tamo u današnjoj Francuskoj, dakle u Galiji, dijelova gdje je posebno bila razvijena jedna kultura askeze. Da li je on tamo otišao jer ga je askeza zanimala? Mi to, naravno, teško možemo znati, ali je pretpostavka da je tu došao do prvih saznanja i učenja o askezi, što će bitno djelovati na njegov kasniji život. Ono što je u Rimu živio, što mi znamo prema njegovim sjećanjima, nije sa askezom imalo nikakve veze. Ovo što je na tom svome grand touru, kako bismo mi rekli u modernom jeziku, postdiplomskom putovanju doživio, bila su iskustva askeze, a onda i određena teološka iskustva. Nakon toga on odlazi u Akvileju, tada još dosta važnu rimsku luku, koja će poslije biti Bizantska, i tada je rimska luka, i jedno vrlo važno središte gdje on uči. I tu je sa svojim prijateljom Rufinom, jednim čovjekom s kojim će se kasnije svađati u životu, ali s kojim je prijateljevo i s kojim je dijelio puteve. I taj Rufin će završiti tamo u Isusovom Zavičaju. I sad se on tu boravi 4-5 godina sigurno. Dakle, ništa kraće nego što je u Rimu bio. Uči i postaje sličan nečemu što mi danas znamo da je on. To je jedan asketa koji se zanima za asketsko. To je jedan filozof koji se počinje zanimati za teološke određene probleme. Njega prije svega zanimaju marijanska pitanja. Dakle, pitanje Marijine čistoće, to je njemu vrlo bitno pitanje. Pitanje vjerodostojnosti vjere prije svega i naravno svjedočenja vjere. Kako svjedočiti vjeru? Vjeru u askezi. I on dolazi dakle u situaciju da iz tih saznanja poželi ići na istok. Mi naravno ne znamo zbog čega on sad opet nije otišao u Rim. Mogao je opet otići u Rim, ali on traži druge... Kući se više nije mogao vratiti u to vrijeme. Očito, ne. I on traži druge puteve. I kreće prema istoku. Zanimljivo je to vrijeme. To je vrijeme kada su se neke ideologije, razmišljanja, religije koje danas podrazumijevamo, pa ih eto imenujemo, na neki način tek oblikovali. Da, svi ti veliki četiri crkve oca, među kojima i Sveti Jeronim uz Augustina, Grgura i tako, svi su se oni zapravo bavili nanovo nakon vremena propasti Rimskog carstva koje je bilo onako multikonfesionalno i slično, pitanjima vjere, pitanjima sumnje, da pače čak i pitanjima vremena, sadašnjosti, prošlosti, budućnosti, i tamo se mogu naći, recimo kod Svetog Augustina, vrlo zanimljive i vrlo suvremene ideje o vremenu. I očigledno je, kako jedan moj prijatelj rekao, u najmračnijim vremena se pojavljuju najblistaviji umovi. Kada je on krenuo na istok, naravno, to je bilo negdje, recimo, oko 370 ili neke. Da, sad smo već tu negdje. On je, naravno, prolazio i kroz Dalmaciju. I što je zapravo na tom putu na istok prije nego što je došao do Atene i do Nice? Što je on tu vidio? Zanimljivo je što je u to vrijeme Dalmacija, danas to ne možemo zapravo si zamisliti, ali puna pustinjaka. To je očigledno bio neki trend vremena. Što on doživljava na tom putu na istok i kroz Dalmaciju, a da ga opet oblikuje? Taj, što ste rekli, trend tog vremena, da Dalmacija bude zemlja pustinjaka, pa to je nešto što je možda još od starih Grka bilo. Dalmacija je mjesto čuda.
to su, naime, gdje se pa i danas događaju... se isto čuda. Pa da, mislim, gdje se događaju mitovi grčki? Pa ne događaju se grčki mitovi tamo na azijskoj obali. Oni se svi događaju u jadranskom bazenu. U jednom za njih, recimo, da, nepoznatom arhipelagu. I to je taj nepoznati svijet. U tom nepoznatom svijetu mnoštvo je tih pustinjaka, remeta. Pa u to vrijeme još nemamo redovništvo u modernom smislu riječi, ona ne postoji. I logično je da je to monoredovništvo razvijeno, dakle monaštvo razvijeno i da na svakom otoku ima nekoliko tih pustinjaka koji žive. Da, pretpostavka je, a i postoje neki znakovi ili neka sjećanja dubinska, da je Svet Jeronim putujući na istok prošao i našim krajevima. Nije to samo legenda, tu bi trebalo tu legendu staviti u stvarnost, jer one crkvice, u crkvica Svetog Jeronima u Splitu, gdje je i legenda da je on u njoj molio baš, ili ti mali otočići gdje bi se u to vrijeme, znamo, nalazili remete, vjerojatno su prostori koje je on posjetio za vrijeme tog svog puta na istok. Kako zapravo i drugačije? Putovalo se brodom i jedini put za istok je vodio upravo tamo. I sporo se putovalo. Tada još nisu bile, jer hodočasnici, recimo, 15. stoljeća putuju ono nekim gotovo jumbo jetovima, su brodovi gdje se ukrca njih 200, pa se zaustave možda dva puta tokom tog putovanja. Znači, u doba Svetog Jeronima ta putovanja su bila kao što bismo sad nas dvojica da krenemo sa jednom malom barkom. Koga ne idemo? Šta bismo radili? Svaki put kad bi vidjeli oblak, bismo se zaustavili na otočiću i išli dalje. Mislim. Zanimljivo što on na tim svojim putovanjima kao veliki bibliofil, a tome je stvaralo dosta, rekao bih, infrastrukturnog problema na putovanju, nosio sve svoje knjige. Stalno nosi knjige. Znači da je on morao sa svakim tim čamčićem ili barkom ukrcavati sanduke i sanduke, vjerojatno, ja ne vjerujem da u ono vrijeme produkcija bila velika, ali za koji sanduk izgubiti, ispuniti ako si kolekcionar kao što on bio. Možda produkcija nije bila velika, samo moramo reći... Samo su knjige reći, bile velike i teške. Knjige, naime knjige, ako uopće smijemo reći riječ knjiga, su bile vrlo teške i to što je on nosio, to je zahtijevalo velike, velike prostore. Tu se već vidi jedna njegova bitna osobina, to je, taj čovjek nije bio samo inteligentan, nije bio samo učen, on je bio vrlo spretan čovjek. Naime, to kasnije u životu se vidi, jer on gdje god došao, on je bio sposoban da odmah organizira 20-30 ljudi. U pustinji bi našao 20 ljudi. Te ljude bi organizirao da jedni proizvode pergamene, što znači da love okolo ovce i janjce po tim vrlo škrtim prostorima, da obrađuju te ovce, da te kože. On je morao sam proizvesti. Da, hoću reći, mislim, to je jedan čovjek koji je imao jednu inteligenciju koja nije bila samo inteligencija uma, nego je bila inteligencija jedne prave, praktične spoznaje. On rekao je to bi pravog praktičnog čovjeka iz naših krajeva. Da, bio vrlo praktičan. Tako se uvijek pokazuje. Vrlo praktičan čovjek. Tako, to biti globetroter u to vrijeme je također to bilo. Pa ostati živ toliko godina, jer on ipak umro sa 70 i nešto godina, što je za ono vrijeme duboka starost. A mi znamo da je on bio vrlo bolestan čovjek. Mislim, iz njegovih zapisa njegove bolesti su vrlo česte. I to su vrlo teške bolesti. To nisu literarne neke male bolesti. To su bolesti koje, neke od njih su kronične, koje su proizlazile iz prehrane. Naravno, kao asketa, on je bio vegetarijanac, ali očito bio je vegetarijanac najveće rigoroznosti. Recimo, on sam spominje na jednom mjestu kako je godinama jeo bez ulja. I sad možete misliti kad netko jede bez ulja, kakvi su problemi probavni, šta se sve događa. Onda u jednom trenutku shvati, on opiše, i to je on je jedan od prvih ljudi na svijetu koji je opisao tu jednu bolest, sad ja točno njeno ime je latinsko, ima jedno 6 riječi, ali je povezana sa nestašicom vitamina A. I on opisuje točno simptome te svoje bolesti i onda zaključuje što je lijek. Lijek je da se uzme ulje i da počinje, i onda kaže od sada počinjem piti ulje sa hranom. Znači, on je godinama konzumirao hranu bez ikakvog začina. Dobro, to se ulje mi pohvatao. Kad on, dakle, sad kreće prema istoku, sad tu kreće cijeli niz krajeva. Ako samo kažemo Atena, Nicea i Sirija, već je čovjeku jasno o kojem se prostoru veliki radi. Veliki prostor. Tu su, znači, obilježja tog dijela njegovog života. Su pustinje,
molitve, postovi, dakle još na razini više od onih dalmatinskih pustinjaka. Naravno, boravak u Kalcidejskoj pustinji. I tu se također događaju neki snovi i ta jedna epizoda koja zapravo ga dovodi prvi put do zgražanja nad stilom rimskih biblija i u stvari na nekom vrstom odricanja od tog nasljeđa iz te poganske književnosti. Pa što se u tom jednom, ja bih možda čak rekao, najvažnijem razdoblju njegovog života u smislu onog što će on vrlo brzo postati, što se tu u stvari događa? To je on već čovjek iz zrelih godina i već je zapravo dosta toga skupio i eto ga još dublje u pustinji, jede travčice, ima knjige u špilji i susreće ljude slične sebi. I što je recimo Atena, Nicea, Sirija, kako je, šta se gledate, naravno uvijek je kod ovakvih tema moglo bi se dugo pričati, ali ako bismo htjeli samo kratko pričati pa objasniti, on dolazi u Atenu nad jedan natpis o bogovima, kojega je zapisao Sveti Pavle. Naime, nad tim natpisom je Sveti Pavle napravio jedan tekst i rekao je da tu se spominju mnogi bogovine. Dolazi Sveti Jeronim, dakle on sve proučava, šta god vidi, svaki sadržaj je njegov. On vidi i vidi da je Sveti Pavle krivo pročitao taj natpis. I on već tu popravlja Svetoga Pavla i kaže ne, tu se ne spominju ti mnogi bogovi, nego jedan mnogoliki bog, ali jedan, pa onda analizira to. Dakle, on gdje god dođe, on nalazi razlog da analizira tekst. On u svemu vidi tekst. Ali ovo razdoblje koje ste spomenuli i taj prostor, ne, to je, mogli bismo reći, to su neki njegovi doktorski studiji. Tu je naučio hebrejski. Ne smijemo i to zaboraviti, što je za njegov posao bilo od esencijalne važnosti, hebrejski i grčki. Jer onda nije naučio hebrejski, ne mogu prevesti. Kako bi mogao raditi onaj posao? Ali on hebrejski uči u pustinji. Nije hebrejski mogao učiti u Galiji gdje je bio, ili u Akvileji, ili u Ateni. Hebrejski se morao učiti gdje je bilo živih židova s kojima on mogao učiti. I on u pustinji, Kalcidejskoj pustinji, nalazi židova uz pomoć kojega počinje učiti i bogatiti se, kako on kaže, novim značenjima, učiti, dakle, hebrejski. Bez kojega, naravno, njegov prijevod u najmanju ruku Starog Zavjeta ne bi uopće bio moguć. Drugo, on odlazi na nekoliko kongresa, što je isto važno. Dakle, odjednom, on tamo gdje je isto sve to pustinja po današnjim prostorima Turske, Grčke, malo ljudi tamo živi, ali on odlazi na kongrese koji se bave, recimo, Duhom Svetim, pneumatskim problemima. Zanimaju ga pneumatski problemi, ne, dakle, problemi Svetoga Duha, kako se očituje Sveti Duh. On počinje sticati prijateljstva u tom prostoru. To, dakle, u istočnom, rekli bismo, kršćanstvu, predakršćanstvo tada još nije podijeljeno, ali to je ono grčko kršćanstvo gdje njegovo poznavanje grčkog jezika, a on tada grčki jezik već zna isto tako dobro kao i latinski. I sad uči još hebrejski. A vjerojatno i još neke stare jezike koje on mogao naučiti u toj pustinji. I drugo, piše svoje prve ozbiljne knjige. On u pustinji susreće se sa idejom o pustinjaštvu i piše jedan tekst koji se zove Život Svetoga Pavla. To je možda jedna od njegovih najljepših literarnih knjiga, jer on je i pisac čisto literarnih dijela. To je Život Svetoga Pavla Eremite pustinjaka, kojega on nije poznavao, ali o kojemu mu je pričao jedan drugi pustinjak kojega je on sreo. I on tu dolazi do jednog otkrića, mi bismo danas u literarnom smislu rekli dobija hit u ruke, neki skup je postigao i on odjednom ima knjigu koja će zadovoljiti onu usku, ali vrlo zahtjevnu elitnu publiku toga vremena, to je Život Svetog Pavla, najstarijega pustinjaka. Dakle, kad bude sad išao dalje, vratiti se, jer on će se sad vratiti u Rim, on će se vratiti sa jednom takvom knjigom i sa sposobnošću da, za razliku od svih drugih ljudi svijeta toga vremena, može prevoditi sa hebrejskoga, može prevoditi sa grčkoga i može sve to u vrhunskom latinskom iskazivati. I to latinskome kojeg on, kao što ste odlično spomenuli, dolazi do jedne preobrazbe. On sanja, je li, taj san u kojeg on prepričava, u kojemu se veliki sudac, gotovo neki bog, jeli, pojavljuje, koji mu kaže ti si Ciceronijanac, ti si, dakle, u prekršaju, ti nisi onaj od naših, ti na kršćanskim knjigama nećeš čitati, ti sve stalno citiraš Homera, stalno citiraš Vergilija, gdje ćete to dovesti, sinku? I on u noći
mijenja se, navodno, potpuno se mijenja, kao što i njegovi seksualni sni se pomalo odagnaju od njega, tako se i ovaj san erudicije, koja je antička, koja je, naravno, vezana sa poganskim ljudima, sa poganskim mitovima, nestaje. I on odlučuje, ali to nije istina, on nije odagnao poganske mitove, jer on ne bi tako dobro prevodio Bibliju i druge knjige pisao da nije posjedovao visoko obrazovanje antike. To je on deklarativno samo. Da, ali svakako se može reći da je boravak u pustinji i ta jedna askeza, to jedno otuđivanje od ljudi, hrane i vode ili svega drugoga zapravo moglo dovesti do takvih uvida kakve ljudi često puta kad se izlože odvojenosti od uobičajenih tokova života imaju. Kako god da bilo, sad kada on odlazi od tamo, vraća se u Antiohiju, pa onda ide kasnije u Carigrad, tu se on već zaredio. Da. No, dobro, on je već zaredio, on se pokrstio u Rimu, to znamo, dakle, jer krst se primao kasnije, dakle, pravo akt krštenja je doživio u Rimu, dok je bio student, a sada doživljava pravo, jeli, visoko ređenje. Postaje, jeli, svećenik. Svećenik jedne crkve koju nikad neće više napuštati, ali koje će posvetiti sve svoje životne energije. Tamo su i njegovi prijatelji. On je stekao mnogo prijatelja u ovom svijetu. Jedan među njima, neki Evagrije, je njegov prijatelj kojeg on već upoznao i u Akvileji. Tako da on povezuje i taj boravak tamo na zapadu Jadrana, na rubu Jadrana, sa ovim ovdje sada, ovim grčkim i turskim današnjim prostorima. I sada dolazi njegov sljedeći boravak, povratak u Rim. Dakle, iz ovoga perioda gdje je bilo i askeze, gdje je bilo i učenja teoloških dubinskih tema, odjednom... Vraća se na mjesto svojih mladenačkih zločina. Da. Jedno pitanje. Da. Kada pričamo o njegovom najvažnijem dijelu zbog čega se danas toliko ispominja, to je prijevod, odnosno latinski prijevod Biblije Vulgate, koje je mogu napraviti baš zato jer je vladao hebrejskim, jer je vladao grčkim i reklo bi se da je razmišljao o svakoj riječi, o značenju, jer je znao da prevodi važnu svetu knjigu. On je u stvari počeo još na istoku pisati nju, ali zapravo najveći dio posla sa povratkom u Rim se događa. Zašto? Jer, pa ono što sam malo prije rekao, pisac treba biti blizu vlasti. Ne može pisac baš biti u pustinji. Može netko, ali stvoriti ovakva grandiozna djela, čiji će značaj dugo trajati, mora postojati neka narudžba vlasti, mora postojati neko tutorstvo vlasti. Infrastruktura, pomoć. Neki prvi impetus koji će nastati. Ne. To je on našao u Rimu. I to ne od bilo koga, našao je od pape Damaza. A kakvi su do tad bili prijevodi Biblije na latinski, ako ih je postojalo? Postojali su prijevodi, neki prijevodi na latinski jezik, ali oni su bili loši i bili su rijetki. Više je bilo prijevoda na grčki jezik, jeli? Dakle, postojali su grčki, a prijevodi na latinski jezik su se smatrali nedovoljno dobrima. Nedovoljno dobrima, nisu bili dobro redigirani, nisu bili stvoreni kanonski uvjeti da se kaže to je kanon biblijski, nećemo ići izvan, nećemo ići manje. On i na tome radi. Dakle, on nije samo prevodilac riječi, on je i onaj koji pravi kanon. Pa ja bih rekao, čak čitajući vašu knjigu, da je za svetog Jeronima prevoditelj preslaba riječ. Da. S obzirom da razmišljanje o svim tim jezicima, razmišljanjima i imajući u vidu koliko on imao zapravo malo prethodnika i materijala, može se slobodno reći, a da nije netočno, da je on na neki način tu Bibliju i napisao, ne samo preveo. Pa, jer zapravo to je bio jedan složenac razumijevanja, sadržaja jezika, pa nadamo se da je uhvatio pravu stvar. U srednjevjekovnoj poetici uopće i ne postoji pojam prevođenja, a ne postoji ni pojam čitanja. Svako čitanje je stvaranje. Kad vi čitate nešto, vi stvarate. Jer vi uzmete olovku i tu, naime, pisalicu i s njom prepisujete. A prepisujući vi stvarate. Da li ćete promijeniti jednu riječ? To je, naravno, blisko najmodernijim konceptima. Ne, šta je danas, recimo, ne znam, Tolstoj, Vrat i mir? Da li on uopće postoji? Pa ne postoji, jer ako promijenite pet redaka u samoj sredini knjige, to je vaše djelo. Jeste vi promijenili pet redaka, nema više Tolstoja. Možete čak prijaviti u patentni ured. Tako je, on je živio jedno vrijeme kad je stvaralaštvo bilo mnogo nešto drugčije svačeno nego danas. Čak i tako svetih knjiga kao što je Biblija. Osim toga, i svetost svetih knjiga nije tada bila tako učvršćena kao što je danas. Jer su upravo ovi oci
crkveni njih četiri, učvršćivali te, ne znam, dijelove liturgije, dijelove filozofije, dijelove eto, kanonskog teksta svetoga. Tako da kad on dolazi u Rim, kad se približava papi Damazu i kad papa svača tko je taj čovjek, ne, koji mu je pisao pismo, jedno ili dva pisma iz istoka, ne, želio mu je se s njime ne, razgovarati, papa mu nije odgovorio. Ali kad sad ga sretne u živo, papa svača da je to čovjek kome treba dati zadatak. I daje mu zadatak. I on počinje se baviti onim što će se kasnije zvati Vulgata, već za tog boravka u Rimu. Ali za boravka u Rimu on se bavi još nečim važnijim. Malo prije sam spomenuo da dolazi sa svojim književnim dijelom. I onako, dakle, svetim životom svetoga Pavla Pustinjaka, on svača da to dijelo u Rimu mora imati svoju publiku. I on tu publiku nalazi na Aventinu, dakle jednom od rimskih brežuljaka, gdje nalazi bogate udovice. To je sad jedna epizoda neobična. Ne. On nalazi čitatelje. Nalazi čitatelje za svoje tekstove i sa tim ženama počinje raspravljati biblijske teme. Teme, biblijske teme proroka, teme pustinjaka. I počinje s njima raspravljati. Na prvi pogled možete se pitati pa zašto baš sa ženama? Zašto je tražio da mu žene budu čitatelji? Moglo bi se i zločesto nešto tu promisliti. Pa vjerojatno je bilo ljudi u Rimu, ne vjerojatno, znamo da je bilo ljudi u Rimu koji su o tome mislili vrlo izravno i bez ikakvih aluzija povezano sa nekakvim seksualnim njegovim odnosima s tim ženama. Što vjerojatno nije istina. Naime, on je s tim ženama se okupio na Aventinu jer su one bile udovice. U Rimu biti udovica nije bilo naročito teško. Naime, čim vam je muž izišao iz rimskih zidina i bio senator, vojnik i tako, bio je ubijen već u prvoj bici i dok bi se doznalo je li živ, nije li nisu živ. Nisu duge karijere. Veste, dakle, biti udovica značilo je biti čak i vrlo mlad i vrlo imućan. On je te žene učio askezi, dakle, uvlačenju sebe, ne slučajno udaji za nekoga drugoga, čime bi one gubile svoja bogatstva, nego askezi, dakle, spremanju novaca za potrebite, za crkvu, za, dakle, ono na čemu je on insistirao, što ćemo kasnije vidjeti, da će i stvoriti njegov, taj, ajde, recimo, u današnjoj terminologiji, institut u Palestini. I on jednostavno stiče prijatelje među tim ženama. Stiče jednu prijateljicu koju nikad neće napustiti cijeli život, to je Paola. Zbog nje je bio sveta Paola. Zbog nje je bio i prisiljen da napusti Rim, jer je, kad je umro papa Damazo, počele su optužbe protiv njega, čak su ga na sud stavili. Jedan od vjerojatnih, mi imamo neke elemente o tom suđenju, je bila smrt jedne od kćeri ove Paole, Blesile, također svetice, kasnije proglašene, koja je umrla od onoga što bismo danas nazvali bulimije ili ovaj... A kao posljedica askeze. Askeze, da, i umrla je od toga i on je bio optužen. Zatim je nekoliko takvih smrti bilo koje su ga optuživale. Možda ima bilo neke veze, možda je, možda nije, ali pročitao sam u vašoj knjizi da je papa nekako razmišljao čak da bi ga možda Svet Jeronim naslijedio. Ne znam to je sigurno, to je sigurno, ne, to je recimo vjerodostojno. To je isto Jeronim sam kazao, ali ima i drugih izvora koji to govore. To je, dakle, postojala je mogućnost da on, kao najučeniji čovjek u tom trenutku, a to je sigurno bio u Rimu, i on je imao nešto što nikad sveti, ne znam, Ambroz ili sveti Augustin nisu, oni to nisu imali. On je bio Rimljanin po mentalitetu. On je mogao biti u Palestini, ali središte kršćanstva njemu je bilo u Rimu. Svetom Augustinu koji je bio Afrikanac, tako mislim, on je bio globalist usporedbi s ovim. Ne? Rome, Rim bio središte. I sada dolazi do toga da taj sukob nakon Damazove smrti je tako velik. Optužbe na njega su tako velike da on odlučuje napustiti Rim. Mogli bismo reći da je on izgnanik, da su ga prognali iz Rima. Ali nisu prognali samo njega, nego za njim odlazi i Paola, odlazi i njena kćerka Eustohi se ona zove, u čak u muškom obliku, ali Eustohija možemo reći. Oni se ukrcavaju na brod malo poslije njega, susreću se tamo prvo na Cipru, pa nalaze se na istoku. I počinje onaj drugi, najvažniji u stvari, proizvodno najvažniji dio njegovog života, rad na Vulgati. To je u stvari bilo u Jeruzalemu.
da, Betlehemu. Sad će on krenuti. Mm-hmm. Prvo, on je njima pokazao cijeli taj svijet, on koji ga nije poznavao, ali on ga je znao već tada na pamet iz knjiga, kao da ga je proučio kao na nekoj imaginarnoj geografskoj karti. I on ih vodi sve do Aleksandrije. Oni obilaze ta mjesta. To je, i ono, naravno, odmah piše knjigu o tom vođenju. To ispada kao da je napisao prvi vodič po tim krajevima. I oni se na kraju odluče da se u Palestini, dakle tu u Jeruzalemu u stvari, da se oni skrase, da sagrade samostan. I sa novcima Svete Pavle počinje gradnja samostana. E sad, što je taj samostan bio, koliki je taj samostan bio, u današnjim uvjetima to je teško pretpostaviti. Ništa od toga mi ne možemo danas arheološki potvrditi, ali se otprilike može znati da su to bili stanovi u kojima je kasnije, kad je on to razvio i kad je Sveta Pavla to razvila, da je tu boravilo nekada i do 50-60 ljudi. Sigurno u vrlo siromašnim uvjetima, ali ti ljudi su se brinuli o njegovoj radu, o Vulgati. On nikad nije sam radio. On je radio kolektivno. Njegova Vulgata je kolektivno djelo. U tome jest, ono što sam malo prije rekao, njegova inteligencija. Koja je inteligencija da zaposli svakoga. Pa i Sveta Pavla je naučila hebrejski. Dakle, on je i ove žene tako obrazovao da su one postale među najobrazovanijim ženama u starijoj povijesti. Dakle, on je sve to okupio kod sebe u tom svom muškom samostanu, a Pavla je napravila odmah i ženski samostan pored njegovoga. Naravno, na mise su išli u veliku Jeruzalemsku katedralu, ali svakodnevni život se odvijao tu. Tu su čak i trgovali sa ali trgovcima. Reklo bi se da mada je možda imao, kako bi se danas reklo, timski rad, ipak je on u svojoj betlehemskoj ćeliji, znači ne u nekakvom jako luksuznom okolišu, pisao, kako je sam rekao, i po 1000 redaka na dan. Što znači da je bio posvećen. To su enormni napori. A tu je on u stvari završio Vulgatu. Da, on je završio Vulgatu već negdje oko 95. 96. godine tog stoljeća. A pazite, mi još nešto nismo spomenuli. To je jedno od najluđih stoljeća ljudske povijesti. Pazite, to je vrijeme, ne samo što u tom stoljeću na početku umire naš Dioklecijan, dakle samoubojstvom u Splitu, nego nakon toga dolazi Konstantin, cijele promjene nastaju u kršćanskom sustavu Rima. Onda poslije dolazi onaj vladar Julijan, dakle Julijan apostata. To je onaj koji obrće cijeli sustav i koji počinje proganjati kršćane. Dakle, nakon Konstantina, to je onaj koji je inspirirao Hitlera. Hitler je uvijek imao kod kreveta knjigu o Julijanu apostati, dramu Henrika Ibsena. Bio je fasciniran. Neki teoretičari kažu da je sve što je Hitler u Trećem Rajhu zla napravio čitajući dijela i život Julijana apostate. To je čovjek koji živi upravo u vrijeme njegovo. I onda, naravno, Teodozije koji pravi granicu istoka i zapada na našoj Drini. I onda još pored toga svi ti napadi istočnih naroda i zapadnih naroda, mnoge ti provale Gota, Vandala, sve se to događa u njegovo vrijeme. Kako je završilo, što je on ovako radio u tim svojim zadnjim danima i kada je u stvari taj njegov latinski prijevod, naravno tek 1000 godina kasnije je on, ali kada je on zapravo postao tako značajan, prihvaćen, prepoznat, pa ga je to danas svi spominju? To je pitanje, naravno, za milion dolara. Ne dunimo ništa, ovo je pitanje besplatno. Da, jer pazite, to je pitanje koje je ključno. Kako se moglo dogoditi? Zamislite, u ono vrijeme ne postoji koncept knjige, ne postoji koncept stranice. Dakle, tekst nije oblikovan onako kako smo mi odgojeni da je tekst oblikovan. Pa to su bili enormni prostori, veći od ovoga studija gdje bi samo 5 knjiga Biblije trebalo složiti na pergamene. Dakle, kako se to sačuvalo? U kojim se kodeksima, ali kodeks će se uskoro pojaviti, i to je spasilo njegov rad. Jer već tamo u 4., 5. stoljeću pojavlja se kodeks. Pojavlja se knjiga vrlo slična našoj knjizi. Ima korice, ima stranice. Nema baš početak, kraj stranice. Nije uvijek određen, poglavlja i tako dalje. Ali postoji knjiga. I to je spasilo. Naravno, vi ste rekli, trebalo je 16. stoljeće. Da, trebao je koncil. Jedan veliki, moderni koncil da kaže da. On je vjerojatno samo potvrdio što je u praksi već postojalo. Što je već postojalo. U praksi je to postojalo. I kada njegova Vulgata
postaje na koncilu, a koncil se koncil dugo traje. Koncil završava 62. godine, dakle 1562. godine, to je vrijeme, recimo, kod nas već je mrtav, Držić je živ još 5 godina, Gundulić se još nije ni rodio, Zrinski upravo će krenuti prema Sigetu, dakle, to je to vrijeme. Učvršava se Biblija i kaže se, to je Biblija po kojoj se može sve obavljati, što treba, u liturgijskom, pastoralnom i drugom smislu. I to je tekst kojega netko eventualno može prevoditi. Eventualno, naravno. Ne? I to je dakle trenutak kada njegova Vulgata ulazi sa svim predgovorima, sa svim, i počinju se, naravno, tada postoji njegova sabrana djela. Erasmus Rotterdamski još puno prije toga, 50 godina, oblikuje njegova sabrana djela. To je bitan trenutak kad se kad kažemo sabrana djela ne samo Vulgatu, nego sve njegove komentare biblijskih knjiga. To je opet posebna jedna biblioteka. A onda sva njegova djela. Sa tisuću redaka na dan se daleko stiže. Dakle, to je 30-40 knjiga. Kao što smo rekli, prevoditelj Biblije u ovom slučaju čak znači i čovjek koji bi potrudio se shvatiti smisao, usporediti tri jezika, pa nanovo napisati što su oni htjeli reći. On je kreator. On je kreator. Evo za kraj, posvetimo se toj jeronimskoj tradiciji kod Hrvata koju smo već čuli na početku. Dakle, on je bio legendarna osoba kod nas iz barem nekoliko razloga. Njemu se kao prvo pripisivao izum glagoljice. Onda su se čak pripisivali njemu prijevodi Biblije na slavenski jezik. Što od toga točno, čemu je to služilo, što od toga bi moglo biti, a možda nije? Kako je uopće ta priča koja, recimo, ako vi čitate knjigu od prije 100-200 godina, neke od tih stvari se uzimaju kao gola činjenica. Da. Sveti Jeronim koji je preveo knjigu, ne znam... u kojoj mjeri bi ta jeronimska tradicija kod Hrvata bila zapravo prisutna i što je obilježavalo? Ona je toliko prisutna da njega naši preci nazivaju Hrvatinom. Dakle, on je za njih... njihov sunarodnjak, to je prvo. S druge strane, u toj prisutnosti njegovoj u našoj tradiciji moramo također i reći ima i nešto loše, naime nešto loše nad našim narodom. A to je da mi uvijek moramo nešto nekome dokazivati. Uvijek moramo dokazivati da smo mi vjerni, da mi čitamo prave knjige u pravim jezicima, da ništa ne mijenjamo, da smo pravovjerni. Tinujević bi to rekao, postoji krivovjerni i pravovjerni pravac. Da bi smo utvrdili pravovjerni pravac, Hrvati su morali dokazivati s nečim. Nisu imali boljega dokazivača nego što je bio Sveti Jeronim. Postojali su o tome papinski dokumenti. Mi smo 1244. dobili papinski dokument koji je potvrdio da može se na teritoriju naših biskupija, tamo gdje su svećenici koji poznaju taj jezik, služiti misu na narodnom jeziku. Dakle, pa onda se može i Bibliju čitati na narodnom jeziku. To je nešto što mnogi narodi... To bi bio, recimo, nasljeđe Svetog Jeronima na neki način. Naravno, on je bio onaj koji je nama bio, kako kaže Zoranić, kaže klonda hrvatskog jezika. Stup. Klonda je stup. Stup hrvatskog jezika. To je jedno. A drugo, bio je on onaj s kojim su se ljudi željeli poistovjetiti. Recimo, Marko Marulić. On kaže... On je moj, a ja sam njegov. Ja sam vama Hrvatima, danas kad pišem to, Sveti Jeronim. Ja sam i Dante, doduše kaže Marulić. U kojoj mjeri ima istine ili nema istine u tim legendama, s obzirom da je podrijetlo glagoljice, ima danas postoji barem 30 verzija, najpoznatije Ćiril i Metod, ali... Ima ih jako puno verzija kako je nastala, nije to uopće definirano područje, pa se smatralo da je Jeronim, makar ne znam točno kad je putovao toliko po svijetu, izumio glagoljicu i još i stigo prevest. To je vjerojatno bila neka vrsta legitimacije, kao što ste rekli. Gledajte, ja ću ali reći jedan koliko primjer. Bi to uopće ima, kada je ta ideja nastala i kada je uopće bačena? Ona je nastala vrlo rano. Mi imamo knjigu Hrabanusa Baurusa, to je jedan vrlo važni pisac iz vremena našega Trpljenja. Dakle, to je vrlo staro vrijeme, kada dolazi Gottschalk, onaj slavni pisac, filozof, na dvor Trpimirov. Ja ću namjerno reći kralja Trpimira, zašto ne bismo ga zvali kraljem. Mi ga obično zovemo knezom, dolazi na njegov dvor. Njega proganja taj Hrabanus Maurus, je toliko moćan teolog. On ima knjigu, teološku, jednu ozbiljnu knjigu, koja ima svoj filološki dio, u kojem se govori da je Sveti Jeronim, doslovno i pokazuju čak primjeri njegovog
pisma, da je Sveti Jeronim Hrvatima izmislio pismo, i da im je preveo stari zavjet, novi zavjet, na taj jezik. To je činjenica koja je napisana u 8. stoljeću. Dakle, nije napisana u 19. stoljeću. Mi znamo, evo, jedan podatak. Negdje oko 1779-80. Jedan mladi Danac koji ima oca na dvoru, mu otac radi, dobiva stipendiju da ode u Dalmaciju tražiti Jeronimovu Bibliju. A kada je onda ta ideja... Na Danskom dvoru. Očigledno se u prethodnim stoljećima i tisućećima ona ta ideja podrazumijela. Yes. Kada je i na koji način prestala biti aktualna ili danas, recimo, se smatra da i nije možda nikad nije? Da, čini se da je prestala ipak postojati u vrijeme te poznanstvenjivanja svega u 19. stoljeću. Naravno, nakon učvršćivanja nekih kronologija, nalaska arheoloških, odjednom se vidjelo da nema nekog dokaza da je ta Jeronimova Biblija postojala. Ali kažem, tražili su je još u 18. stoljeću, koncem 18. stoljeća, i to je jedan Danac. Mislim, to je vrlo, vrlo neobično, ali nije neobično, jer proizlazi iz tradicije onoga vremena. Svi su mislili da negdje u Dubrovniku, u jednoj od ovih Franjevačkoj ili Dominikanskoj biblioteci, ima ta Biblija. Jer morate znati da Jeronim, ne slučajno je to traži ga baš u Dubrovniku, Jeronim je ujedinio Hrvate više nego bilo koji čovjek u našoj prošlosti. Pa recimo, Dubrovčani su smatrali da je Jeronim njihov, Dalmatinac, pa su sebe nazivali Dalmatincima. Pa ste, mi ne bismo danas gradili most Pelješki da su oni to u praksi ostvarivali, jer bi onda oni bili Dalmatinci, pa ne bi imali problem sa Turcima na Neumu i Klekune. Dakle, Dubrovčani su na Jeronimu sasvim drugčije govorili nego što su inače govorili o svom nedalmatinstvu. Dakle, bili su Dalmatinci. A i ono što ste na početku točno rekli, i Istrani su Dalmatinci. Pa naravno, Dalmatinci su u jednoj dijelu povijesti to bili. I zašto ne bi i danas mi cijeli naš taj pojas tako nazivali? Pa ne moramo robovati nekim predrasudama. Ali mislim da najmanje, pa mogli bismo skoro 50, najvažnijih hrvatskih umova od srednjeg vijeka do kraja 19. stoljeća, da su se zdušno bavili dijelom Svetog Jeronima, a u ovim starijim razdobljima pokušavali iskoristiti njegov utjecaj da bi ostvarili prava hrvatskog naroda. Da ih zapravo nitko ne dira. Ako kažu, evo, naš čovjek je preveo Bibliju, nemojte, onda znači nemate problema. Nemamo problema. Ja sam rekao dokaz. Strašno je biti narod kojem se stalno nešto želi dokazivati. Pa i Bogu je dokaz uvreda. Uvreda, dokaz je uvreda. I stalno moraš nešto dokazivati. Mi i danas moramo nešto dokazivati. Ne znam kome, ali uvijek se neko javi kome mi nešto moramo dokazivati. Gospodin Novak, hvala na ovom brzinskom pregledu jednog avanturističkog, rekao bih, životopisa, nevjerojatno kreativnog. Danas ja mislim da ljudi manje pišu nego ovi ljudi po pergamentima koji su išli pustinjama i brodovima. I u svakom slučaju, Sveti Jeronim jest nekakva vrsta superheroja drevnog doba, ja bih rekao, bar u ovom intelektualnom i znanstvenom smislu. Pa evo, do neke sljedeće prilike ili knjige. Doviđenja. Hvala lijepo. Hvala i vama na pažnji. Eto, doista neobičan je bio životni put čovjeka koji je u 4. stoljeću stvorio nenadmašni književni teološki opus. Kruna tog opusa je najbolji prevod Biblije, slavna latinska Vulgata, izrađena prema grčkim i hebrejskim izvornicima. Živeći asketskim životom, Sveti Jeronim utemeljio je i prvi znanstveni bibliološki institut i pomalo ulazio u legendu, pogotovo u krajevima gdje je rođen. I dok su drugi crkveni oci i očevi vremenom gubili na značenju ili padali u zaborav, u priči o Svetom Jeronimu Dalmatincu u svakoj novoj epohi dodavalo se još ponešto. No, kako reče jedan uman čovjek, gotovo uvijek u legendi ima više istine nego u istini samoj. Laku noć!